Amajlije za zdravlje. Za izradu ove amajlije nabavite 5 manjih magneta i jednu plavu svijeću. Stavite ju u svječnjak i zapalite, a potom oko njega poredajte magnete. Po pravilu, ako je u kući bolesna osoba, onda bi trebalo svakodnevno paliti ovu svijeću po 15 minuta, a ukoliko je riječ o preventivi, dovoljno je jednom. Ovi magneti mogu da se drže ispod jastuka. Također, njima možete masirati bolna mjesta, te ih nositi kao amajliju. Ne moraju se koristiti svih 5, na primjer, jedan može koristiti za jastuk, jedan za džep, a ostali 3 masirati se u naredna 3 dana.